komparativno kvalitetnim kandidatom od ostalih. Da, evo sad tražim neki eufemizam da nikog drugog, jer će mi oni biti gosti da uvijedim. Da. Što mislite da su vaše prednosti? Zašto mislite da ste vi taj koji će sasvim sigurno doći na čelo stranke? Moje prednosti, ja imam puno mana, a o njima nećemo danas. Da, o njima ćemo drugi put, ali sad ćemo o mojim prednostima. Moje prednosti su to što ja imam puno veću životnu energiju, što mogu više raditi nego drugi, što ima veće životno iskustvo i što sam se do sada dokazao. Što god sam radio, sve sam uspio napraviti što sam naumio. I tako ću i ovo napraviti. Mislite li da ste dovoljno prepoznatljivi za većinu vaših članova? HDZ se diču uvijek sa povelikim članstvom, to je oko nominalno, koliko pamtim, oko 200.000 članova, barem toliko HDZ tvrdi, ako se to nije osipalo. I koliko vas poznaje to članstvo, koliko ovoga i uopće to članstvo blisko je to onome što vi radite i što zastupate? Do sada me nisu znali, znali su me medicinski krugovi, do sada me nisu znali, a sada gdje dođem znaju me i pamte me zato što sam ja jedan od njih. Ja nisam navrnuti HDZ-ovac, ja nisam u HDZ-u ni negdje se gurao u strukture vlasti. Od kad ste u HDZ-u? Ja sam u HDZ-u 92. godine. Dobro, 3 godine kasnije od mene, ali ne, moramo se šaliti na stranu. Te šale, je li korektno da vas sad ovoga pitamo? Mene je sve korektno, pita, samo izvolite. Dobro, probat ću na ipak fini način. Da li recimo ovoga se slažete sa Karamarkovom tezom da bi se ustavno trebalo korigirati ili ako hoćete, barem obratiti to pažnju na antitotalitarni zapravo aspekt osude jednog i drugog totalitarizma, a ne samo inzistirati, dakle, ovoga, na antifašizmu. A gledajte, ali ja mislim da je to moralno, etički, sociološki, sasvim normalno, neovisno da li će biti u zakonu. Dakle, i jedan i drugi režim bili su totalitarni i jedan i drugi, nažalost, činili su ružne stvari nad čovjekom. Ne govorimo uopće o kojemu čovjeku. I nema razloga da jedan i drugi ne dobiju svoje pravo ime i pri tome neka neće se vraćati i trovati se onim iz povijesti, ali konstatirati da je to bilo ružno i da su počinjeni zločini. Zašto ne bi to bilo izrečeno? A kada biste danas, već danas bili, dakle, predsjednik HDZ-a i kada biste bili, dakle, ovoga šef oporbe, što biste već danas predbacili Milanoviću? Ja bih danas predbacio gospodinu Milanoviću, odnosno njegovoj vladi, pod jedan nesnalaženje, nespremnost, nekompetentnost i na brojnim mjestima ljudi koji nemaju pojma doslovce o svome poslu. Tako da sam začuđen. Pa im nećemo sada, pola resora su apsolutno nekompetentni ljudi koji nemaju pojma. Možete kazati da sutra ćete biti to je prilici, pa bi bilo ali ja dobro, mislim da biste ih vi još i više, da je vas sada pitati, vi bi rekli 79%, negdje vam iz očiju vaših iščitava, vi bi rekli 79%. Bože, kakav vi mene kvar gurate, pa niko mi neće doći ovdje ako završimo emisiju. Recite, kako to da su svi manje više nekakvi pokajnici, svjedoci, svi su nevini u ludnici, jedini je Sanader ratni profiter, ne želim ga ja ekskulpirati na kraju krajeva, čovjek još nije osuđen pa ne želim ga ni osuditi, ali kako to da je samo Sanader krivac, a svi ostali su, eto, nevini? Koliko je gospodin Sanader krivac, pokazat će procesi, ali zasigurno najbliži njegovi suradnici ne mogu biti manje krivi ili više pravi nego je Sanader. Nikako da lijepo mi je, vidim da ipak ovoga imate politički znanja i vještinja. Opalite ju ako zgrede su suradnike, a da ček se i moji kamermani koji imaju iskustva jer već godinama slušaju političare smijulje. Nisam vas pitao ništa, a ne bi valjalo, mada ste stavim spominjali predsjednika. Recite, kako gledate na već česte susrete predsjednika sa predsjednikom Tadićem?
Naime, tu postoji sad jedna zanimljiva okolnost. Kada je Tuđman govorio da je odnos Zagreba i Beograda zapravo ključan za rješenje sudbine ukupnog ovog podneblja i prostora, tada se govorilo o osovini Zagreba, Beograda, Tuđmanove fiksacije i tako dalje, a sada, iako predsjednik Josipović govori o policentričnosti i kako ga vrlo dobro znam, zaista to nije poznat, nego zaista na tome ovoga i nastoji, ipak se se odvija, a nekako u znaku zapravo odnosa Zagreba i Beograda. Je li mislite da je to samo razumljiva stvar, pa sad eto cijela regija će se ovoga ravnati prema tome, ili mislite da je to račun bez krčmara? Ja držim, i to treba i dobro je, njegovati dobre odnose sa susjedima, raščistiti stvari iz povijesti i ne trovati budućnost odnosima iz povijesti. Ali ni u kom slučaju to ne mogu biti samo dobri odnosi sa jednim susjedom ili sa dva, ostalima ne. I držim, i tako će biti kada dođem ja na čelo HDZ-a, da ćemo mi zasigurno imati dobre odnose sa svim našim susjedima, ali ćemo pri tome malo više čuvati suverenitet i sa Hrvatske nego što sada ovaj. Dodik je zapravo sastavni dio Bosne i Hercegovine i tako ćemo na toj paritetnoj osnovi naravno i s njim imati odnose. Da li vas osobno neki put iznenadi taj naš odnos prema Republici Srpskoj? Na kraju krajeva, Dodik ima retoriku čovjeka koji barem ovako prema van ode, neko ko je jako raspoložen čak za neku secesiju, da ne velim prisajedinjenja, kako bi se to kazalo matici Srbije. A sa druge strane, Zagreb mu to tolerira. Da, ja mislim sljedeće, mislim... Je to samo poza ili... Da, Bosna i Hercegovina je vrlo kompleksno pitanje koje će trebati razriješiti. Ja mislim da Bosna i Hercegovina treba ostati kao cjelovita država, ali pri tome će zasigurno trebati naći način kako sačuvati entitete, ne dva, nego tri. Dakle, hrvatski narod mora postati ravnopravan druga dva entiteta u Bosni i Hercegovini, i ja držim da postoje modeli koji će na poštenoj osnovi biti izvedeni. A nije to lako izvesti, da je to bilo lako, već bi bilo učinjeno, ali siguran sam da Hrvatska treba podržati cjelovitu Bosnu i Hercegovinu i da Hrvatska treba učiniti sve da hrvatski narod bude ravnopravan drugim narodima u Bosni i Hercegovini. Ja znam da do toga neće doći, ali kada bi bilo moguće, recimo, i kada bi se u nekakvim prekvalifikacijama reducirali članovi HDZ-a, naravno do toga neće doći prije sabora. Biste li svi odazvali na nekakove javna sučeljavanja i u medijima pokušali ovoga jednostavno sa svojim stranačkim partnerima i konkurentima eto tako ukrstiti otprilike ove koplja i sjesti? Ja ne bih porabio izraz ukrižiti koplja, zapravo to je normalni demokratski način komuniciranja. Ja sam uvijek spreman za ovaj izravne razgovore s bilo s kim. I držim da je to nešto normalno, pa čak i da je dobro. Dobro i radi kandidata, a poglavito je dobro radi glasača, da vide ko je ko, koliko ko vrijedi, da bi ljudi znali za koga glasovati. Pa s tim ćemo završiti, to pitam s toga što će vjerojatno mnogi moji kolege to i pokušati učiniti, pa evo sad su gledajući ovu emisiju će to i čuti. Ja vam se zahvaljujem, brzo zapravo protekao ovaj sat vremena. Hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Želim vam ovaj svako dobro, želim vam naravno puno zdravlja i sreće vam u obilaženju Hrvatske. Ostalo koliko je što, 2,5 mjeseca? Tako nešto, da. Sigurno ćete stići ovaj, u svako mjesto barem 1-2 put. A želim vam naravno što veći i što bolji uspjeh na saboru. A ako pobjedite, evo, ja vas pozivam već sada u emisiju. Pa... Mi sam prihvatio, dogovoreno. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, hvala lijepo što ste bili sa nama i naravno da nas možete gledati i dalje. Gledajte i Capital Network koji ovo s ljubažnošću prijatelj Dragana Čuče prenosi. Gledajte naravno Jabuku TV i posredstvom Osječke televizije, to je stvarno posredstvom Osječke televizije. Gledajte nas u Rijeci i svugdje gdje gledajte ovdje i Max TV prenosi naravno ovo emisiju, tako da i zemaljskim relejima i nadzemaljskim možete pratiti ovu emisiju. Ona je malo metafizičkog karaktera, o tom ću jednom drugom skodom. U svakom slučaju gledajte Romanove i dalje, a mi ćemo se potruditi dovesti u goste sve one koji će vam dati odgovore na vaše životna pitanja, jer o tim životima odlučuju. Hvala lijepo i laku noć.
Influence odrice nasilje.